Poštovani gledalci Bir televizije, dragi slušatelji radija Bir, selamu aleikum i dobrodošli u novo izdanje specijalne ramazanske emisije Poruka vjere, poruka dobra. Večeras pričamo o temi šta nam je potrebno za preporod, a naš gost je muftija sarajevski dr. Nedžad Efendija Grabus. Poštovani muftija, dobrodošli u program radija i televizije Bir. Hvala lijepo na izdanom vremenu i selamu aleikum. Aleikum selam vama i svim gledateljima televizije Bir. Jedna ozbiljna tema, rekli bismo prije svega kada je u pitanju naša večerašnja emisija, ali hajde da krenemo odmah od toga da li smo mi zapravo kao društvo uopće spremni da bilo šta mijenjamo. Vrlo često mi volimo pričati, sami sebi tepati, reći da smo spremni na sve vrste preporoda, ali to u praksi znatno drugačije izgleda. Pa dobro, najprije ramazansko vrijeme daje posebne duhovne vrijednosti koje čovjeka povežu sa zajednicom. Više čovjek vodi nekako brigu o svojim vjerskim obavezama i dodatno, naravno, nastoji duhovno rasti, povezati se s nebeskim svijetom. U takvim okolnostima, dakako da je najvažnije da kao pojedinci pokušamo promijeniti sebe. Svaka promjena počinje od vlastite osobnosti. Ako na taj način razmišljamo, onda imamo dakako priliku razgovarati o tome kako bi mogli neki svoj mikrosvijet promijeniti. Možda u ovoj nekoj digitalnoj kolonijalizaciji često razmišljam o tome kako bi mi mijenjali svjetske trendove, kako bi mijenjali neke velike, evo sada, sile i tako dalje. Ali bilo bi najvažnije, i to je na kraju krajeva poruka koju Muhammed a.s. dobiva od Allaha Dželešanuhu, njemu se Bog Dželešanuhu obraća. Kada se obraća Muhammedu a.s., to znači da se svakom od nas pojedinačno obraća uzvišeni stvoritelj sa kuranskom porukom, evo, uz Ramazan recimo, da se čita, da se više vodi računa o namazu, da se posti. Čovjek razmišlja o tim temeljnim pitanjima. Ukoliko pođemo s te tačke razmišljati, možemo li nešto promijeniti? Da, možemo promijeniti. Fe iza azemte fe tevekel ala Allah. Kada odlučimo nešto raditi, pouzdamo se u Boga. I onda nam Allah Dželešanuhu kaže da nikada ne gubimo nadu u njegovu milost. Možemo, dakle, kao pojedinci puno toga uraditi. Ali ako očekujemo da mi budemo velike mesije i da mi budemo ljudi na nivou Isa a.s., Ibrahima a.s., Muhammeda a.s., pa mislim da je to pretjerano. I ne treba to očekivati. Možemo, dakle, na temelju iskustva kojeg su imali veliki Božji poslanici, ugledati se u Muhammeda a.s., kako je on radio, i molite Allaha Dželešanuhu da nam da barem trunku te milosti koju je imao Božji poslanik, i onda je čovjek sretan. I može mijenjati i može pripadati društvu koje će biti društvo sretnih ljudi. U kraju krajeva je Muhammed a.s. je govorio ljudima da ih malo obradujemo, da ne donosimo uvijek te negativne vijesti. I Ramazan je u stvari vrijeme promjene neke paradigme. Puno ljudi iz Ramazana izađu sa dobrim idejama, sa promijenjenim pogledom na svijet i oni su pobjednici. Oni koji ostanu isti Ramazan doživljavaju samo način nekog pukog, formalnog primjenjivanja religioznosti, dakako da oni očekuju previše od ovoga svijeta. Mi smo svi mala praška u ovome svijetu i ako mijenjamo te neke male mini svoje sredine, onda dakako to utječe na neko šire društvo itd. Otvorili ste naredno pitanje vrlo lijepo sa vašim kolegom muftijom Travnički tokom ovog ramazanskog serijala. Pričali smo zapravo o formi i suštini. I upravo vas to želim pitati s obzirom da smo u mjesecu Ramazanu i da je ta tematika vrlo bitna kada je u pitanju mjesec Ramazan. A znamo koliko je lud tempo ovaj životni u 21. stoljeću, da čovjek maltene nema vremena za neke najobičnije stvari. Koliko smo mi danas, poštovani muftija, zapravo pobjegli od te suštine i koliko smo se prepustili tokovima forme?
Pa dobro, uvijek postoji, i to je dobro, neki kritički odnos prema onome kako čovjek živi. Ako čitamo povijesne knjige, gledamo kako su ljudi živjeli prije nas, prije 500 godina, prije 1000 godina, imate Hasana Basrija koji je vrlo kritički orijentiran prema onome kako muslimani žive u njegovom dobu itd. To je u prirodi čovjeka. Ne može, naravno, naša religioznost i religijska praksa ne može postojati bez forme. Islam je opstao tokom povijesti zato što je bio normiran i zato što je definirao temeljna pitanja i obredoslovlja i pitanja religijske prakse itd. E sada, znamo da šerijat postavlja pravila. Onda se govori o tome da bi se ušlo u hakikat, u zbilju stvarnosti, dakle u zbilju onoga što je suština između ostalog i naše religioznosti, tu je potreban malo veći napor. Ali potrebno je otvaranje srca. Muhammed a.s. je bio Božji poslanik, ali mu je Allah dželešanuhu u teškim trenucima pomagao. Nije Muhammed a.s. odlučio da ide na Isra i Mirađ, nego je Allah dželešanuhu ga pozvao tamo. Znači, u onim momentima kada mi pokušavamo razumijevati suštinske vrijednosti naše vjere i tragamo za odgovorima suštine vlastitoga života, kada otvorimo svoje srce prema nebu, kada otvorimo svoje ruke na ozbiljan način, nikada nećemo ostati bez odgovora. Ali očekivati da ćemo samo kroz formalne te manifestacione elemente naše religioznosti postići suštinu stvari, to je pogrešno. Dakle, Ramazansko vrijeme kao najozbiljnije vrijeme u godini je vrijeme u kome se susreću nebesa i zemlja i u tom vremenu mi razmišljamo o pitanjima koja su povezana sa životom, pitanjima koja su povezana sa suštinskim čovjekovim određenjem na ovome svijetu. Teško je stvarno zamisliti iz ove neke materializirane forme da će čovjek živjeti vječno. Jer sve je oko nas prolazno. I mi vjerujemo u to. Zato što vjerujemo, nastojimo dosezati do tih elemenata religioznosti koji nas vode ka tom višem svijetu. I pitanje evo i namaza i učenja Kur'ana i činjenja dobrih dijela u stvari nam samo trasiraju te puteve da se taj naš materializirani svijet oslobađa, da se naša duša oslobađa tih okova materijalnog svijeta i da pokušavamo nekako spoznati te vrijednosti koje su vječnog trajnog karaktera. I na taj način, u stvari, evo i kroz primjere različitih Božjih poslanika, velikih ljudi, pokušavamo sebe nekako mjeriti. Ako čitamo nekog pjesnika, na primjer Atara, vidjet ćemo koliko on kritički valorizira vrijeme u kome je on živio. Kako u stvari na neki način ismijava te prakse koje su bile posvećene samo tim suhim formama. I zato je važno, pogotovo kada govorimo o vjeri, osamiti se ponekada, obratiti se Allahu dželešanuhu sa svojim najintimnijim pitanjima, otvoriti srce, biti predan tome i onda na takav način naravno imamo priliku i duhovno rasti. Poštovani muftija, kada govorimo o preporodu, moramo svakako govoriti o ujedinjenju. Vrlo je često ta misao aktuelna evo, ovih proteklih nekoliko mjeseci, godina i u medijima i u našem svakodnevnom razmišljanju da smo kao narod, kao Bošnjaci, kao muslimani u Bosni i Hercegovini vjerovatno razjedinjeni više nego ikada. Ne želim da ulazimo u bilo kakve političke konotacije, naravno, ali činjenica je da je dosta dušmana ove zemlje koji bi voljeli da ove zemlje nema, a žive u njoj. U tom kontekstu upravo naše večerašnje teme, da li zaista mi imamo snage, bolje želje, htjenja da se kao narod, kao muslimani,
kao ljudi koji vole ovu zemlju ujedinimo? Pa sve je pitanje perspektiva. Znači, kako gledamo na stvari. Ništa se na ovome svijetu ne može promijeniti bez ozbiljnog truda, rada, konstantnog, dakle, nastojanja da čovjek uradi svoje obaveze itd. I izbor tog kuranskog ajta na našim informativnim novinama Preporod prije 40-ak i više godina bio je upravo ta poruka da mi moramo raditi svoju domaću zadaću, da nas Allah dželešanuhu pomogne u tome što mi hoćemo raditi. Sad zamislite jedan period prije 50 godina u kome su muslimani u jednom okruženju koje je bilo socijalističko, homogeno, jednopartijsko, imali takvu snagu, volje da pokušaju doprijeti do onih ljudi kojima je stalo do vječne istine. Potpuno jasno, na ovome svijetu uvijek je borba između ruhani i šeitani energije. Mi koji vjerujemo, često sami nismo pozitivni, često sami nismo blizu te ruhani energije koja nas u stvari treba stabilizirati na ovome svijetu, da znamo da je to iskušenje kroz koje mi prolazimo i pokušavamo promijeniti, kako smo malo ranije govorili, taj neki svoj individualni svijet kako bismo mogli utjecati na šire društveno okruženje. Mi možemo to, naravno. Međutim, od kukanja, od plakanja nema ništa. Potrebno je, dakle, definirati jasno stvari, preuzeti odgovornosti. One obaveze koje mi preuzmemo, za nas niko drugi neće uraditi. Ukoliko mi ne uradimo svoj posao, neće niko doći nama i objasniti šta se treba tu uraditi. Ima naroda na ovom svijetu koji su u puno težoj situaciji, koji, naravno, su i u nekom smislu deprivilegirani, u smislu državnosti, u smislu neke sigurnosti u kojoj žive. Sada, u tom nekom procesu prihvatanja novih okolnosti u kojima se mi nalazimo, unutar nezavisne države, naroda koji slobodno treba promišljati, pred nama su novi izazovi. Mi nismo ranije imali takve izazove. Mi smo ranije i sa muslimanskim narodima komunicirali uglavnom kroz neke teorijske aspekte. Danas postoje diplomatska predstavništva u glavnom gradu Bosne i Hercegovine, postoje značajne institucije različitih država, isto je tako i sa zapadnim državama. Mi se u tom smislu moramo ponašati drugačije. Moramo odrasti. Sami moramo odrasti. Kazati da, Sarajevo je glavni grad. Sarajevo više nije jedan od gradova ovoga svijeta. I u ovom je gradu i u ovoj državi, dakle, postoje ljudi koji sigurno rade svoj posao ozbiljno. E sada, što se tiče tog nekog emocionalnog stanja nacije ili emocionalnog stanja odnosa prema nekim pitanjima, sve je to povezano također i sa povjerenjem u onaj viši svijet. Mi često govorimo o tome i sami sebe uhvatimo pod navodnicima u nekim situacijama u kojima govorimo o vrijednostima, ali to bi Arabi često ne vjerujemo Bogu. Nije dovoljno samo vjerovati Boga. Moramo mu vjerovati da je On nama dao ovaj život na ovome prostoru i da nas ovdje kuša. Svi ljudi na drugim dijelovima svijeta imaju svoje iskušenja, ali unutar ovog nekog bosanskog, bosansko-hercegovačkog, bošnjačkog ambijenta potrebno je graditi neku vrstu konsenzusa o tome da zajedničke vrijednosti koje nas sve povezuju u religijskom, kulturnom, u političkom, u državotvornom smislu, da su to vrijednosti i temeljna ta određenja koja nas drže zajedno. Ukoliko nas to drži zajedno, dakako onda moramo biti vrlo osjetljivi na neka pitanja koja utječu na to, ne daj Bože, ugrožavanje našeg eksistencijalnog postojanja ili državnosti itd. Mi iz islamske zajednice također moramo raditi svoju domaću zadaću, biti blizu s ljudima, govoriti o ovim problemima, motivirati ljude da se obrazuju, da čitaju i da nikada ne gube nadu o Allahu dželešanuhu milost. Vidite kako je islam velika vjera. Ja često o tome stvarno razmišljam. Čovjek cijeli život u zabludi. Luta.
Allah Dželešanu mu ostavlja zadnji trenutak prije izdisaja da kaže laj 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 bude spašen. Pa, znači, kad imamo tako jedno snažno vjerovanje ili takav koncept uopće pogleda na život, da mi nemamo pravo na ovome svijetu dolaziti u poziciju da sada kukamo. Naravno, mi ne znamo šta Allah Dželešanu odredio i kako će se svijet razvijati. Ali znamo da između ostalo kaže da i njegovi planovi se broje na ovome svijetu, da se moramo pouzdati i u Božje određenje i u planove koje Allah Dželešanu ima, ali mi kao narod, kao odgovorni ljudi na bilo kojoj poziciji, vi kao novinar, mi kao vjerski djelatnici, ljudi u bilo kojoj poziciji koju obavljaju, imaju obavezu. To je farz da se odgovorno radi posao. Haram je gubiti besposleno vrijeme na odgovornim pozicijama. I hvala Bogu, mi živimo u demokratskom sistemu. Ukoliko ljudi ne pokažu da znaju raditi svoj posao, uvijek postoje glasači koji mogu dati povjerenje drugim ljudima. Puno je teže kod nas govoriti o pitanjima jer postoji sloboda. Postoji, naravno, unutar islamskog učenja to vjerovanje predanosti, pokornosti Bogu Dželešanu, slijeđenju Muhammeda alejhiselama, i u našim okolnostima to je lojalnost institucijama vlasti. I kad govorimo o lojalnosti, ona je slobodna čovjekova odluka da bude dio nekih procesa, i unutar tih okolnosti u kojima se mi nalazimo, vjerujem da imamo šansu i imamo slobodu da govorimo o tome. Naravno, sistem kakav je postavljen, nismo mi svi utjecali na to, ali sistem, državno-pravni okvir, odnosi u društvu su vrlo komplicirani. I možda to ljude nekada zbunjuje, zaustavlja u njihovim nekim pozitivnim trendovima koje bi pokušali promijeniti itd. Ali vrijeme i okolnosti su takve, mi smo djeca ovoga vremena, djeca ove države, i tu se moramo truditi da uradimo ono što je do nas. Isto pitanje, samo da pređemo iz sfere Bosne i Hercegovine u sferu cijele planete. Kada je u pitanju, poštovani muftija, cijeli svijet, kada je u pitanju muslimanski svijet, koliko je taj muslimanski svijet na pragu tog velikog, kakvog god, Uniteda? Na primjeru Gaze, da li nam primjer Gaze zapravo i 30.000 ubijenih, nevino ubijenih i 15.000 izmasakrirane djece i žena iz Gaze zapravo šalje bilo kakvu poruku? Gdje su muslimani danas? Gdje je ta ujedinjenost cijelog muslimanskog svijeta? Pa dobro, mi možda u nekom idealiziranom pogledu želimo da se vrati vrijeme Hazreti Omera i da se on pojavi i da riješi naše probleme. To je prošlost. Kako kažu arapski veliki umovi, medatil kurun, prošla su stoljeća. Narod Gaze je pokazao nevjerovatan dignitet i dostojanstvo. To je tako hrabar jedan narod koji budi ponos kod svih ljudi. Nema nijednog čovjeka na ovome svijetu koji nije osjetljiv na tu vrstu zločina koji se tamo događaju i koji su počinjeni na području Gaze. Ali kada pogledamo jedan širi kontekst, dakle šire neko svjetsko okruženje ili način kako funkcioniše Bliski istok, kako generalno funkcioniše savremena politika, nikada Osmanlije nisu pitale Austriju da li će oni napasti Beč ili ne. Dakle, sila isto uvijek funkcioniše. Evo, vidite koliko mi danas imamo rezolucija, koliko imamo osuda međunarodnih važnih organizacija, ali, kako se kaže u bosanskom jeziku, sila Boga ne moli, Bog silu ne voli. Zulum u konačnici ne može pobijediti. Zulum, nasilje nad nevinim ljudima ne može pobijediti. I ja sam uvjeren da ima veliki broj odgovornih ljudi
i na zapadu i na istoku i u različitim državama koji su duboko protiv ovih zločina koji se događaju na području Gaze. E sada, to pitanje kako svijet funkcioniše. Muslimanski svijet ima organizaciju koja se zove Organizacija islamske kooperacije. I na temelju nekih svojih pravila taj svijet funkcioniše. Međutim, te različite države su također članovi su različitih saveza, globalnih koalicija, odnosa i tako dalje. U politici nema ništa što se može raditi kroz emocije. I onaj ko ima slab stomak ne treba se baviti politikom. Samo interes vječan. Jer to je naravno pitanje interesa i ti interesi su postavljeni tako da određeni dijelovi svijeta u određenom momentu imaju eto, ta velika iskušenja. Naravno, pitanje Jerusalema nije samo pitanje jednog običnog geografskog pojma. To je pitanje koje duboko zadire u različite religijske vrijednosne sisteme i kod muslimana, i kršćana, i kod jevreja, i tako dalje. Zato je pitanje Jerusalema uvijek bilo najbolje kao pitanje nekog distrikta u kome mogu funkcionisati različiti sistemi kada je Hazreti Omer sa tim nadbiskupom Jerusalema, Sofranijem, razgovarao o načinu kako funkcioniše u njegovo doba kuc. Eto, to su neki primjeri koje mi uzimamo kao mogućnost u kome sve tri te religijske zajednice mogu funkcionisati zajedno. Međutim, situacija je vrlo složena. Složena je iz razloga što mi imamo vrlo različite sisteme unutar tog muslimanskog svijeta. Evo, mi u Bosni i Hercegovini pripadamo nekom građanskom, zapadnoevropskom uređenju države i često se, naravno, čudimo zašto ljudi javno sve govori. Ali to je koncept demokratskog vladanja i naravno može se provjeravati šta radi koji ministar, na kraju krajeva i kod nas unutar vjerske strukture mora se provjeravati da li je čovjek odgovorno obavio neki posao za koji je bio zadužen i tako dalje. Mi imamo 4-5 sistema u tom nekom okruženju Bliskog istoka, različitih zemalja koji potpuno različito funkcionišu i naravno sad je pitanje kako mogu pronaći taj zajednički interes za nešto što se zove, osim na deklarativnom planu, kako mogu pronaći zajednički interes da se pomogne u konkretnoj situaciji, evo kada dođemo u situaciju da prolaze kroz te probleme, na primjer, ljudi u Mijanmaru, u Gazi, u Ujguri i tako dalje. Mi smo dio ovoga zapadno-evropskog političkog svijeta i moramo se tu učiti kako u konačnici riješiti neke svoje eksistencijalne i druge probleme s kojima se suočavamo i kao narod i kao država i tako dalje. Te velike teme koje su važne za svakog čovjeka, dakako možemo o njima razgovarati, možemo učiniti ono što je do nas. Možemo pomoći neko dijete stipendirati, možemo pomoći nekome olakšati njegov način života. U političkom smislu mi malo možemo tu stvari na globalnom planu promijeniti. Ja mislim da naš prioritet uvijek treba biti naša pozicija. To, pokušati razumjeti našu poziciju, kako mi kao narod, kao država, dugoročno pokušavamo osigurati neku vrstu sigurnosti za našu djecu, za one koji dolaze iza nas, tako da. U kontekstu te priče, poštovani muftija, vi ste dugo godina radili i živjeli na tlu Evropske unije i to će upravo biti moje naredno pitanje. Vjerovatno ste vidjeli prije nekoliko godina ovu zaista kontroverznu izjavu Viktora Orbana, premijera Mađarske, koji je rekao da će biti problem integrisati 2 miliona muslimana iz Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. Na primjeru Gaze, kada vidimo koliko je zapravo to licemjerje i zapada bilo izraženo, posebno zapadnih medija koji su evo i zaista neobjektivno izvještavali iz tih područja. Možda ću pretjerati u onome što ću vas sada pitati, ali koliko zapravo danas 2024. godina može podsjećati na recimo kraj 30. godina prošlog vijeka i stanje u kojem su se nalazili Jevreji? Da li se muslimani danas nalaze u sličnom stanju?
Ima puno autora koji kroz taj kroz tu vizuru pokušavaju predstaviti muslimansko pitanje. Da je pitanje muslimana u zapadnoj hemisferi danas kao pitanje Jevreja 30. godina 20. stoljeća. Ne treba zanemarivati, naravno, i te perspektive i tako dalje, ali pozicija muslimana i Jevreja je bitno drugačija. Ja bih to rekao ovako. Jevreji su stoljećima živjeli u različitim dijelovima svijeta, ali nisu imali ni jednu svoju teritoriju na kome su oni bili suvereni u tom smislu. Muslimani imaju danas na svijetu više od 50 država. Postoje mjesta koja potpuno mirno, suvereno funkcioniraju i tako dalje. I sad ovdje je pitanje muslimana iskorišteno u zapadnoevropskom svijetu kao često homogenizacija lokalnog nekog stanovništva za različite političke potrebe i jačanje desničarskih političkih struktura i stranaka u različitim evropskim zemljama. Muslimani danas u svijetu imaju puno bolju poziciju nego što je to bilo na početku 20. stoljeća. I borba za neko svoje mjesto pod suncem na ovome svijetu je konstantna. To kada je govorio premijer Mađarske, gospodin Orban, o tome da je teško integrirati 2 miliona muslimana iz Bosne i Hercegovine u širi evropski kontekst, je jedan stereotip koji već postoji više desetljeća, da ne kažemo stoljeća, unutar evropskog tog područja. I naravno da se postavlja uvijek i pitanje tih različitih muslimanskih utjecaja i tako dalje. Mi smo evropski narod. Dakle, naše kulturološko biće, naš način života se ne razlikuje ni u čemu od bilo kojeg evropskog naroda. Puno je teže integrirati u evropski prostor politiku koju vodi Orban nego politiku koju imaju, na primjer, Bošnjaci, muslimani. Mi smo puno veći Evropljani u tom smislu, otvoreniji, demokratski, borimo se kroz institucije sistema, pokazali smo svojim načinom posljednjih 30 godina ne samo da poštujemo sve civilizacijske norme, nego da smo na razini svih svjetskih, dakle, definiranih pravila o načinu kako se jedna organizirana politička, narodna, evo, struktura ili zajednica može ponašati na tom planu. I ne bih ja previše, dakle, obraćao pažnje na te političke rašte izjave. Biće toga, mislim, nije on ni prvi ni posljednji. Takvih pogleda će biti iz različitih evropskih centara, ali je nama važno da razgovaramo također sa drugim donosiocima odluka na nivou Evrope. Mi imamo dosta prijatelja u Evropi. Važno je da i mi budemo jasni da sve te neke pokušaje u kome se često muslimani iz Bosne i Hercegovine predstavljaju kao potencijalna prijetnja ili problem, pokušavamo na pravilan način objasniti, dekonstruirati i govoriti o pitanjima koja su dakako važna. Jer na kraju krajeva ovo je i za nas neki izazov. Mi nemamo od koga učiti o tome kako biti dio ovoga svijeta. Naša braća po vjeri koja žive u Francuskoj ili Njemačkoj nemaju status kao što mi imamo. Mi imamo svoja sela, mi imamo svoju kulturu, mi imamo livade koje je ezan oplemenio u Bosni i Hercegovini. Imamo, dakle, potpuno jedan integriran sistem u taj širi evropski prostor koji je utemeljen na našoj vjeri. I ovdje je, meni se čini, dobar jedan, ja bih rekao, trend unutar ove mlade generacije koja nema tu vrstu kompleksa. Ljudi su ranije imali često taj inferiorni odnos prema nekome ko dođe izvana ili iz neke zemlje u kojim, kada nama počne malo pod navodnicima pridige ovdje držati, da se oni nekako prepadnu od toga. Ne, mi moramo dostojanstveno, potpuno otvoreno govoriti o svim tim pitanjima, a da postoje predrasude na svjetskom nivou između muslimana i kršćana, između muslimana i Jevreja, pa naravno da postoji.
Nisu svi ljudi dobronamjerni. Postoje desničari u svim strukturama koji to pokušavaju na neki način degradirati te odnose. Međutim, ovaj naš ovdje odnos i razvijanje bosansko-hercegovačkog nekog pogleda i muslimanskog pogleda na zapadnu Evropu ne smije biti neki podcjenjivački. I ne smijemo u prvi plan stavljati ljude kao što su evo premijeri koji govore o tim negativnim. Znate koliko je pokojni Alojz Mok pomogao Bosni i Hercegovini? Koliko je pokojni Kohl pomogao Bosni i Hercegovini? Mnogi evropski političari koji su u različitim kontekstima pomagali državotvornost Bosne i Hercegovine i nisu govorili o tim negativnim elementima. Na kraju krajeva ovo je pozicija koja je geografski evropska i mi toga moramo biti svjesni i boriti se ako Bog da to bude bolje nego što je danas. Poštovani muftija, hvala vam lijepo što ste izdvojili svoje vrijeme i gostovali u ramazanskom programu Radija i Televizije Bir. Vama i vašoj porodici želim sve najbolje tokom Mubarek mjeseca Ramazana. Hvala i vama. Evo, molim Allah dželešanu da hajrli ispustimo ove ramazanske dane i da nam Allah dželešanu kabuli sve ove ibadete. Poštovani gledaoci Bir Televizije, dragi slušatelji Radija Bir, bilo je ovo još jedno izdanje specijalne ramazanske emisije Poruka vjere i poruka dobra. Nedžad Efendija Grabus, muftija Sarajevski, bio je naš večerašnji gost. Podsjećam vas da ostanete uz programe Radija i Televizije Bir. Esselamu alaikum.